Beta Pitch međunarodna je startup konferencija i natjecanje koje se održava diljem svijeta. Ove godine suradnjom Sparka i Beta Housea iz Berlina organizirano je i u Mostaru. Vidimo potencijal u Mostaru i u mladim ljudima koji su jednostavno prepoznali važnost jednog ovakvog događaja. S druge strane, drago nam je da smo uspjeli tim mladim ljudima dovesti jedne vrlo kvalitetne govornike iz raznih zemalja, uključujući Dansku, Englesku, praktično ljudi koji žive i koji su živjeli, koji nastavljaju jeli, i raditi i živjeti u startup hubovima, u praktično centrima razvoja startupa i danas i u budućnosti. Predavači iz različitih država podijelili su svoje znanje, praksu i iskustvo te podržali razmjenu znanja i kvalifikacija između kompanija u mreži koja podupire startupe. Zaista sam sretan što sam ovdje. Impresioniran sam odličnim ekosustavom u Mostaru. Imate uspješne poduzetnike koji ulažu u ekosustav i razvijaju startupe mladih ljudi. Cilj ovog projekta je približiti startup zajednicu građanima, započeti nove trendove u Mostaru, pokazati na koji način ljudi mogu pokrenuti svoj posao, te kako raditi za cijeli svijet iz Mostara. Beta Pitch nudi dosta različitih programa posjetiteljima, ali naravno i startupima. Tu imamo naše predavače koji će govoriti o mogućnostima pokretanja vlastitih projekata, potraživanja investicija, dogovora sa partnerima, znači jedan jako širok edukacijski dio. S druge strane imamo i startup natjecanje gdje naših 10 najboljih startupa koji su prošli selekcije će se natjecati za glavnu nagradu. S druge strane imamo i razgovore sa investitorima i potencijalnim drugim partnerima koje se održava u galeriji, tako da imamo i dodatnih događanja, a pored toga u suradnji sa Redahom imamo jednu radionicu za općine u Hercegovini gdje želimo potaknuti rad sa općinama na području startup poduzetništva. Mogućnost za prijavu na ovo natjecanje imali su startupi iz područja mobilnosti i transporta, energije i okoliša, kao i pametne kuće, robotike i proizvodnje i mnogih drugih. A 10 najboljih izabrano je za finale. Red radi softversko rješenje za VR uređaje koje će se primjenjivati u medicini na područjima psihijatrije i psihologije. Naš cilj je poboljšati tradicionalne psihoterapije te pomoći psiholozima i psihijatrima da svojim pacijentima dadnu tretman koji je brži, učinkovitiji i bolji od dosadašnjih. Ovdje sam donio da prikažem jedan moj koncept društvene igre. Tu radi se o jednoj uzbudljivoj društvenoj igri da je aktiviranje bombe u koferu za dva igrača. Znači, u toj igri je potrebno da dva igrača putem komunikacije dođu do pravog rješenja za deaktiviranje bombe. Znači, jedan od njih se nalazi ispred bombe, kao u hollywoodskim filmovima, i ne zna ništa o tome kako da se deaktivira, dok drugi igrač ima sve iskustvo kod sebe, ali ne smije da vidi bombu. I znači, cilj je da bi se bomba deaktivirala u zadato vrijeme, potrebno da oni što bolje komuniciraju na sebe kako bi našli pravo rješenje, šta treba da urade da bi se svi moduli iz bombe isključili. Prva je nagrada odlazak na natjecanje Meet and Match u Sloveniju, koji omogućava ABC Accelerator, a druga je nagrada odlazak u Berlin na Beta Pitch Global. Više od 500 posjetitelja imalo je priliku vidjeti što Beta Pitch u Mostaru nudi. Susret s mogućim partnerima i investitorima te sudjelovanje na diskusijama i radionicama prezentacijskih vještina.